Grad Krapina u financijskom razdoblju 2021-2027 ima mogućnost korištenja financijskih sredstava za realizaciju gradskih projekata iz mehanizma integriranih teritorijalnih ulaganja, odnosno ITU mehanizma. Tim povodom gradonačelnik Gregurović i ministar Erlić održali su radni sastanak u prostorima gradske uprave. Evo, meni je posebno zadovoljstvo što smo danas ovdje u Krapini ugostili za nas sigurno jednog od najvažnijih, da se tako izrazim, ministara, ministra Šimu Erlića, ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije, jer sigurno je to nama najbitnije u vremenima u kojima jesmo, ali i onom vremenu koje je pred nama. Svi gradovi i općine kao jedinice lokalne samouprave normalno da imaju velika očekivanja iz financijske perspektive koja je pred nama, ali isto tako ono što smo svi svjesni da nemamo, naši fiskalni kapaciteti nisu takvi da bi mogli sad ići, da se tak izrazim, grlom u jagode i projektirati sve što mislimo da bi trebalo, nego da se onda orijentiramo na one možda najbitnije stvari koje se planiraju u perspektivi koja je ispred nas otvoriti. Naime, pravi je trenutak i uistinu smo došli u jedan pravi trenutak kada završavamo jednu važnu fazu u definiranju strategije urbanog područja Krapine, koja je osnova i temelj za dobivanje ovih 13,5 milijuna eura iz novog mehanizma koji ide preko Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Naime, u utorak u Zagrebu ćemo dodjeljivati upravo odluke o financiranju novih ITU gradova i urbanih područja i Krapina je također tu na listi gradova koja će ostvariti pravo na ta sredstva jer su napravili sve one potrebne korake u nemaloj proceduri koja traje već i više od godinu dana, gdje se moralo pripremiti cijeli niz koraka, odraditi cijeli niz procedura kako bi grad Krapina bio spreman na sudjelovanje u ovome novome mehanizmu za gradove. ITU mehanizam je specifičan instrument Europske unije za korištenje europskih strukturnih investicijskih fondova, namijenjen provedbi teritorijalnih strategija integriranim korištenjem sredstava iz više europskih fondova ili više operativnih programa. Taj mehanizam omogućava s jedne strane da se od strane Ministarstva regionalnog razvoja fondova Europske unije, europskih fondova, dobije alokacija sredstava baš za grad i urbano područje koja se onda troši, ta sredstva se troše i kanaliziraju prema onim projektima za koje sami grad, urbano područje zajedno sa općinama smatra da su prioriteti razvoja ovoga područja. To je jedan jedinstveni pristup unutar fondova Europske unije i grad Krapina će sada po prvi puta, dakle od ove godine, službeno moći sudjelovati u tom novom mehanizmu, ostvariti prava za financiranje svojih projekata kroz taj mehanizam. Ali ono što je današnja tema bila jedna od najvažnijih tema, to je sigurno tema ITU mehanizma koja je za Krapinu i naše susjedne općine posebno važna. Dakle, mi smo, grad Krapina i naše susjedne općine Đurmanec, Sinje, Petrovsko i Radoboj su ušli u ITU mehanizam sukladno smjernicama, dakle, Ministarstva regionalnog razvoja, pokrenuli su potrebne procedure od izrade strategije razvoja urbanog područja, dakle, od baze projekata koji ćemo sad morati svesti u one okvire. Mi smo puno više želja stavili nego, dakle, što je raspoloživo od sredstava, pa ćemo se morati odlučiti za one možda nama svima najbitnije, ali i one koje zadovoljavaju propisane uvjete. Ukupna sredstva za projekte iz navedenog mehanizma kojim će raspolagati grad Krapina kreću se oko 13,5 milijuna eura. Možda se nekome ne čini 13,5 milijuna eura ili 100 milijuna kuna, ne znam, jako velika sredstva, ali to je 100 milijuna kuna, odnosno 13,5 milijuna eura više nego što smo imali do sada. I toga moramo biti svjesni i normalno da u određenom razdoblju, dakle, koje je pred nama, će nam to sigurno biti vrlo, vrlo bitno, jedna od najznačajnijih sastavnica onoga što mi ovdje želimo napraviti. Normalno da ćemo onda i sve druge natječaje koji će ići loviti i javljati se na njih, normalno sa onim projektima koji su nam bitni. Evo i sad
na ovaj MPO koji je tu. Dakle, evo sad, ako uzmemo za primjer i ovi vrtići koji su išli, da su tu i grad Krapina u partnerstvu sa općinom Petrovskom, općina Đurmanec, prijavili dodatne vrtiće i dodatne projekte. Mi smo tu ostvarili negdje oko nešto manje od 14 milijuna kuna. A sa gradonačelnikom i čelnicima, načelnicima općina iz urbanog područja, danas smo operativno prošli njihove planove, vidjeli koje to oni projekte pripremaju, koji su im projekti sada najvažniji, vidjeli smo što od toga je moguće sada staviti u plan, što bi bilo bolje u kontekstu regulative i onoga što europski fondovi dozvoljavaju, a kako bi bili spremni za tu drugu fazu, a druga faza je potpis sporazuma koji bi trebao ići za ljeta i nakon toga sama faza provedbe tih projekata. Među najvažnijim projektima gradonačelnik je istaknuo provedbu projekta obnove sportskog centra u Podgori.